naslov samog prezentacije je analiza mjere 10, poljoprivreda, okoliš i klimatske promjene i njenog doprinosa očuvanju biološke raznolikosti. Ali ću se vratiti na ovaj uvodni slajd koji u stvari pokazuje jedan dio prirode, u stvari vrlo lijep, koji želimo zaštititi. I profesor Martinić je u stvari prvo pričao o tome kakva je važnost šuma i šumara u tome. Ja ne da se neću složiti s njim zbog toga što je šumar i što ne cijenim to, odnosno nego zato što možda je moj fokus više u nekim drugim elementima, pa mislim da je isto tako bitan dio i poljoprivreda. Znači, jedan od sektora koji, sigurno dva glavna sektora koji doprinose zaštiti prirode i kroz te sektore, u stvari kroz različite mjere, se događa zaštita prirode. I upravo to je u stvari i definirala strategija biološke raznolikosti Europske unije kao jednu od glavnih smjernica, odnosno ciljeva, da treba povećati mjere površine travnjaka, oranica, trajnih kultura koje su obuhvaćene mjerama vezanim za biološku raznolikost. Ono što program ruralnog razvoja i ta mjera 10 sastoji se od 16 operacija, ali analiza je ovdje bila koncentrirana samo na 3. Jedna očuvanje travnjaka velike prirodne vrijednosti, zatim pilot mjera za zaštitu kosaca i pilot mjera za zaštitu leptira. Pilot mjera za zaštitu kosaca, znači, prikazuje s lijeve strane dio koje su mjere vezane za Hrvatsku, kako je to definirano u Sloveniji. Znači, u Hrvatskoj se mora kositi travnjak tek nakon 15.8. U Sloveniji je nešto ranije, 1.8. Nije dozvoljeno nije dozvoljeno gnojenje, malčiranje i paša. I to je u stvari slično u oba dvije države. I slično je neko vrijeme provedbe. No vidite da s hrvatske strane postoji niz još detalja koji definiraju kako provesti mjeru. Košnja je dozvoljena isključivo ručnim ili strižnim kosilicama, zatim na parcelama treba ostavljati pojedine dijelove sa strane nepokošene, pa ih sljedeće godine pokositi. Slično takva stvar je u Sloveniji, ali ona predstavlja nekakvu dodatnu mjeru. Možete ju odabrati i ne morate ju odabrati. I kod nas još postoji dodatni zahtjev da treba micati, odstranjivati invazivne vrste i korove i isto tako drvenasto bilje. Sljedeća mjera u stvari je vezana uz leptire. U Hrvatskoj su definirano da uglavnom između 15.6. odnosno iza 15.9. se tek moraju pokositi takve površine i slično tako i u Sloveniji. S tim da u Sloveniji kažu da prije 15.6. možete koristiti tu površinu za napasanje. Treba se nakon košnje se treba pokupiti ta sjeno i opet gnojenje, malčiranje su zabranjeni kod jednih i kod drugih i postoje još neki detalji. U stvari u Sloveniji opet imate određenu dodatnu mjeru koja nije obavezna da bi ju implementirali, znači ostavlja se poljoprivrednicima na izbor. I dodatnu jednu operaciju koja je više vezana uz Caenornymphu oedipus, baš specifično definiranu i opet je taj period kada treba kositi je nešto ranije, 25.8. je stavljeno kao granica. Znači, zašto je to bitno? Nama nije bitno. Bitno je poljoprivrednicima. Bitno je njima da li mogu i dalje nešto dobiti od takve površine, ali će tako više njih doći, više će ih koristiti takvu mjeru, što je i njima u interesu, interes je i nama u zaštiti prirode. I sad dolazimo do glavne teme, nekako u stvari glavnog fokusa, to su travnjaci velike prirodne vrijednosti. To je
u stvari po definiciji neko područje prirodne vegetacije važno za očuvanje vrsta i staništa koji su ugroženi na nacionalnom ili europskom nivou. Što tu spada? Tu vam spada sve i jako je nedefinirano na nivou Europe i nije još jasno iskristalizirano u svim zemljama koji su to kriteriji da vi imate travnjak velike prirodne vrijednosti. To je vrlo često nekakva ekspertna procjena u svakoj zemlji, ne postoji standard. Uglavnom, cilj je toga da kad odgodite košnju, proizvodi se sjeme s jedne strane, s druge strane sprečava se nestanak nekih tipičnih biljaka i isto tako omogućavaju se uvjeti staništa za neke vrste koje obitavaju na tom području. Primjena toga u... Sad ni ovo ne radi. Morat ćete vi molim vas, možete sljedeći. Samo, ovu, samo tip, razmaknicu, samo se. Tako, hvala. Kako je to u Hrvatskoj organizirano? Znači, košnja, da bi se, Hrvatska je podijeljena u 3 ovakve regije, u svakoj od njih je definirano kada je početak košnje dozvoljeno, odnosno prije toga ne smijete pokositi livadu. To je u kontinentalnom dijelu, znači ovaj zeleni dio je 1. kolovoza, u brdsko-planinskom je 20. srpnja, a u mediteranskom je 15. srpnja. 15. srpnja, vidjet ćete kasnije, u Mediteranu to je mjesto gdje može nastati jedino požar, ništa drugo ne može živjeti. Sljedeći smo. Samo razmak. Stisnite. U Sloveniji je to malo drugačije organizirano. Definirana su područja u kojima se štite stanišni tipovi i to je točno definirano prema ciljevima očuvanja. Ovo vidite da je nekako raspršeno i u stvari je vezano uz područja ekološke mreže gdje su ciljevi očuvanja upravo takvi travnjački stanišni tipovi. I kada smijete kositi? Nakon 25. ili 36. U Hrvatskoj smo imali 7. mjesec, 8. mjesec, a u Sloveniji, koja je sjevernije, imamo 25. i 36. ovisno opet o regiji, ovisno vjerojatno i o tipu travnjaka i malo je to specifičnije definirano. I što je još sljedeće? U prijašnjoj, ako možete vratiti samo prije, u Hrvatskoj kaže da košnja, kaže opet s čim se smije kositi, ručna strična kosilica i kaže zabranjena je upotreba mineralnog gnojiva i stajskog gnojiva te upotreba sredstava za zaštitu bilja. Može na Sloveniju? Hvala vam. Dok u Sloveniji kažu na travnjacima mogu se koristiti, ako imate određenu od ovih dodatnih operacija, smijete koristiti organska gnojiva ili možete određenu količinu mineralnih gnojiva isto tako koristiti. Znači nešto nižu nego što bi inače koristili na takvom jednom travnjaku. Da bi imali dobar prinos i to sve čemu u stvari, od čega žive ti poljoprivrednici. Može sljedeći molim. Ono što smo dalje napravili, uzeli smo analizu jednu koja postoji, ESA je napravila analizu u stvari satelitskih snimaka i u stvari fenologiju postoji za cijelu Europu, za cijeli svijet u stvari, analizom spot vegetation programa, znači satelitskih snimaka čija je osnova 1 km puta 1 km i na temelju toga u stvari dobijete signal kako raste vaša vegetacija. Znači ovdje tu su mjeseci i ovdje je vegetacijski indeks koji vam u stvari pokazuje, kaže greenness seasonality, znači u stvari zelenilo, sezonsko zelenilo. I uglavnom ćete vidjeti, ovo je recimo primjer sa Paga, znači ovo nam indicira da negdje početkom 4. mjeseca počinje vegetacija i ona već u 7. mjesecu je potpuno gotova, maksimum je negdje u 6. mjesecu. S obzirom na to smo uzeli nekoliko primjera i pokušali vidjeti kako izgleda to u usporedbi sa ovim datumima koji su stavljeni na kao vrijeme kada treba
nakon kojega se smije kositi pojedini travnjak. Molim vas dalje. Znači, ovdje tu gore su u stvari primjeri za mediteransku regiju, gdje ima, znači vidite da 27. je stavljeno kao vrijeme nakon kojega bi trebalo kositi, znači vegetacija je već u potpunosti, ta područja već su odradila puno procesa koji, vezanih za rast biljaka. Kornati koji još isto tako otočac s druge strane, recimo isto ima 28. kao brdsko-planinsko područje, znači isto tako i na tom području već polako je vegetacija pri kraju. Hrvace slično tako, može se dalje. Ovo je recimo primjer gore Čičarije, znači jedan kilometar puta kilometar piksel koji zahvaća i Hrvatsku i Sloveniju. I znači kada ste sa slovenske strane smijete u ovo vrijeme kositi, a kada ste s hrvatske strane smijete u ovo vrijeme kositi. To vam znači da je puno manja vjerojatnost da će poljoprivrednici prihvatiti ovakvu mjeru. I ovdje tu su primjeri, još sad da ne idem u detalje, isto za neka brdsko-planinska područja, uglavnom u Sloveniji, primjer Slovenije je Biokova usporedbe, kako se kasnije se na Biokovu može nego na jednom krnu koji ima znatno veću nadmorsku visinu. Dalje, molim. Ovo su primjeri za nizinsku Hrvatsku, znači slično, na kraju tamo je primjer u Slovenskom barju, u stvari kako su postavljene te vremena košnje. Ono što samo možda trebam naglasiti, nije nužno da ovi rezultati pokazuju signal koji nam daju travnjaci, jer taj piksel na temelju kojega je ovo napravljeno je kilometar puta kilometar. Malo je područje gdje pogotovo u Hrvatskoj, gdje vi možete travnjak naći koje je veličine kilometar puta kilometar. Ali nam daje dobru indikaciju da možda smo ipak bili prerestriktivni u tome kada smo rekli kada se mora kositi za potrebe zaštite prirode. Molim, mislim da smo na zadnjem. Još samo kratko. Postoji još nekoliko mjera koje su mi bile zanimljive vezane za zaštitu biološke raznolikosti u Sloveniji. Znači imaju mjeru planinskog pašarenja, da to radite u smislu da je u krdu, ne kako se zove, dobro. Ili posebno dobijate poticaje ukoliko to radi sa pastirom, čuvate ovce ili drugu stoku, može biti krave. Zatim, posebna je mjera ako se štite travnjaci, vrlo strmi travnjaci i u kojima u stvari možete jedino ručno kositi jer su toliko strmi. Pa zatim Hampelbeck meadows, to su u stvari grbinasti travnjaci, znači ona područja gdje imate u stvari kod nas na kršu vrlo često sa puno ponikvi. Trajni travnjaci su jedna vrlo široko rasprostranjena mjera po cijeloj državi. U stvari imamo nešto slično i mi, samo u sklopu drugog, ne mjere 10, nego u sklopu ekološke poljoprivrede. I uzgoj domaćih životinja na području gdje se nalaze velike zvijeri. I u sklopu toga tu je karta na koja područja to obuhvaća, znači gotovo pola Slovenije može primjenjivati ovakvu mjeru, bilo i dobijate novce, bilo da čuvate domaće životinje sa električnim ogradama ili sa recimo psima ovčarima. Mislim da je još jedna fali ovdje isto tako i sa pastirima. I na kraju, znači na temelju fenološke analize, ove nije detaljna kažem, nego ove osnovne fenološke analize i onoga što znamo o klimi koja je slična između Hrvatske i Slovenije, dapače čovjek bi očekivao da će u Sloveniji biti kasniji ti datumi otkosa, u stvari bi trebalo, pokazuje se da bi trebalo malo detaljnije
proučiti na koji način smo definirali te datume. I optimizirati ih u stvari na neki način i puno detaljnije prilagoditi određenom podneblju. Kod nas je to definirano po principu cijelih općina, a možda bi trebalo na neki drugi način to još specifičnije definirati. Također bi visinu naknade isto trebalo prilagoditi određenom području, to je dosta bitan detalj, jer nisu prinosi svugdje isti i sigurno bi trebalo uključiti puno veću raznolikost mjera koja je u odnosu na onu koja je sada, i to je jedan izazov jer novi program ruralnog razvoja kreće u razvoj i tu je prilika u stvari da se sve te stvari na adekvatan način obrade i implementiraju. Za to da imamo na kraju, možda sljedeći moment, da ipak očuvamo ovakve travnjake. Hvala vam.